Hvala. Evo, dopustite u ime predsjednika općinskog vijeća, u ime moga zamjenika Luketića i moga zamjenika Božičevića, te u moje osobno ime da najprije pozdravim užu rodbinu, a to znači sina Josipa, suprugu Anu, zatim Ivicu Mlađana, rođenog brata od pokojnog Ante i širu rodbinu tu koja je nazočna, suborce od Ante, predsjednike udruga i predstavnike udruga i naravno ovdje još druge nazočne koji su tu s nama iz udruga iz Saborskog Plitvičkih jezera. A posebno pozdravljam ravnateljicu škole i dječicu ovdje koja je nazočna i zahvaljujem ravnateljici što je svaki put sada uvela praksu da posjećuje komemoraciju žrtvama Domovinskog rata. Također pozdravljam i našega župnika Petra Boguta koji je tu nazočan. Znači i suborca, ako nisam rekao. Pa evo, ja ću se samo nadovezati, ja nisam isto tu, ne znam detalje o tome, ali znam dobro da je Anton živio u Rijeci, da je iz te Rijeke došao ovdje kad je bilo najgore i tomu posebno zahvaljujemo. Mi koji smo ostali tu do 15.11., do 15. studenoga. Mi ovo zovemo cesta spasa od Saborskoga preko korita Jelovog lanca, tamo Oštarskih stanova Rakovice, preko Zvjerinjaka do Slunja. To nam je život značio tada, to je jedina bila komunikacija, cesta spasa, je li tako? I on je dao svoj obol da ta komunikacija živi, jer je još ostalo puno civila, ostalo je puno branitelja koji nisu izišli, nisu htjeli izići namjerno, prkoseći agresoru koji je tih dana završavao operaciju etničkog čišćenja Hrvata s ovog terena, a to znači sužavao je obruč i ciljao je sve što se miče i što se moglo naciljati. A Ante je, nažalost, položio život i žrtvu za domovinu i to mu ne možemo također zaboraviti zato što je time, već sam dosta puta rekao, koji svaki drugi branitelj koji je dao život za domovinu, nas isto motivirao sve ostale branitelje, ne samo ovdje na ovom području koji su ostali, nego izvan ovoga područja, naše branitelje koji su po svim bojištima sudjelovali, ali i sve branitelje Hrvatske ostale, da izdrže i da se dočepaju slobode. Znači, on je dao život za slobodu hrvatskog naroda, mi mu to posebno zahvaljujemo, a ja bi ovog puta zahvalio i predsjedniku udruge branitelja Rakovice, što je završio ovaj posao obilježavanja svih žrtava Domovinskog rata. Evo, neka mu je laka hrvatska gruda. Vezati uz sve to naše događanje, ne smijemo zaboraviti, jučer je bio dan pada jednoga maloga sela, ali nama jako važnoga, koji je držao ostupnicu, to je Saborski. Bili smo jučer gore isto, na taj dan jučer poginulo 42 ljudi, što branitelja, što civila. I to je ta komunikacija od Saborskog preko ovih brda, preko Zvirnjaka, išla prema Slunju. A svjesni smo sami i znamo da je već 16. Slunj pao. Onda morate misliti kako je stanje bilo ovdje, kako su ljudi podnosili od Saborskoga, a i naši ljudi ovdje, sve do Slunja. Evo, toliko. I ja ću sada, evo, na kraju ove svečanosti zamoliti veličasnoga Boguta da blagoslovimo ovaj spomen obilježje i kratku molitvu. Sestre ovdje okupljeni, ovom prigodom, kao i svakom drugom prilikom, mi volimo se poduprijeti sa riječima iz Svetoga pisma koje su nadahnute riječi Božje, Duhom Svetim. Pa svaki onaj koji čita i onaj koji sluša također je pod Duhom Svetim kao i onaj koji je napisao ove riječi. Ja bi ovdje nekoga zamolio da pročita ovaj odlomak iz dijela apostolskih, pa ovdje našeg jednog branitelja, Vladu, gospodina Vladu Božičevića. U one dane Petar prozbori i reče: uistinu shvaćam da Bog nije pristran, nego je u svakom narodu njemu mio onaj koji ga se boji i čini pravdu. Riječ posla sinovima Izraelovim da vješćujući im evanđelje, mir po Isusu Kristu, on je gospodar sviju. Vi znate što se dogodilo po svoj Judeji, počevši od Galileje, nakon krštenja koje je propovjedao Ivan, kako Isusa iz Nazareta Bog pomaza Duhom Svetim i snagom, njega koji je, jer Bog bijaše s njime, prošao zemljom čineći dobro i ozdravljujući sve kojima bijaše ovladao đavao.
mi smo svjedoci svega što on učini u zemlji judejskoj i u Jeruzalemu. I smakoše ga, obješivši ga na stup. Njega Bog uskrisi treći dan i dade mu da se očituje na svemu narodu, nego svjedocima od Boga predodređenima, nama, koji smo s njime zajedno jeli i pili, pošto uskrsnu od mrtvih. On nam i naloži propovijedati narodu i svjedočiti. Ovo je onaj koga Bog postavi za sudca živih i mrtvih. Za njim svjedoče svi proroci, da tko god u njih povjeruje, po imenu njegovu zadobije oproštenje grijeha. Riječ je Gospodine. Bogu hvala. A sada, braće i sestre, molimo na tu nakanu za ovoga pokojnika, da mu grijehe blago oprostiš, da mu dijela dobrote i ljubavi primiš, da mu milostivo daš pristup u život vječni, molimo te. Molimo i za sve one koji trpe poradi gubitka svoga pokojnika, da ih u njihovoj tuzi utješiš, u napuštenosti ispuniš milinom svoje dobrote i svoje ljubavi, te im uvećaš vjeru i učvrstiš nadu, molimo te. Pa i za nas i ovdje, danas ovdje okupljene, daj nasima i sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Ljub nas svaka i daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo ljudima sa našim. I ne uvedi nas na napast, nego izbavi nas od zla. Ili ide na mjesto pokopa pokojnog Antuna, a vi svi drugi moramo se naći, poslije toga idemo na svetu misu u crkvi Svete Jelene. Daću vam još jednu informaciju, što se tiče samih spomen obilježja, tu jesmo završili sa našim hrvatskim braniteljima, ali zajedno u suradnji sa HVIDRA-om Plitvička jezera i HVIDRA-om Saborski i udrugom Saborski, kao i našim braniteljima, nastojimo promicati, reći istinu o Domovinskom ratu, da se više nikada ne zaboravi, da ova djeca znaju što smo prošli i što smo prošli. Pa tako, ako Bog da, iduće godine imamo još napraviti jednu spomen ploču, za poginulo je troje djece.